Bismillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cijenjeni i poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu emisiju serijala Predznaci. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem je nagovijestio da će se pred smak svijeta Kur'anu prilaziti na formalistički način, da će ga mnogi učiti, ali da će razumijevanje njegovih poruka neće u stvari prelaziti njihova grla. Dakle, neće biti stvarnog znanja koje njedri Kur'an, jer će se formalno učiti, a zapostavit će se njegova suština, njegova primjena u svakodnevnom životu. I upravo ova emisija tretira umnožavanje učača Kur'ana, a smanjivanje onih koji ga razumiju. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio, doći će vrijeme da će biti mnoštvo učača Kur'ana, a malo onih koji ga razumiju. I nestaće znanja, a umnožit će se el-herđ. Ashabi su pitali, a šta je to el-herđ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mi odgovorio, to je ubijanje između vas. Potom će doći vrijeme da će ljudi učiti Kur'an, a da im neće prelaziti grkljane, da će doći vrijeme da će se munafik, nevjernik, onaj koji Allahu druga pripisuje, raspravljati sa vjernikom oko svega što kaže. Hadis je vjerodostan, prenosi ga Hakim i Taberani u svom Al-Mu'džamu Al-Awsatu. Vjerovjesnik sallallahu alaihi ve sellem u drugom jednom hadisu je najavio, kako prenosi Ibn al-Mubarek u svome dijelu Zuhd, hadis je ocjenjen vjerodostojnim. Zaista je od znakova smaka svijeta da će se znanje tražiti od onih koji ga ne posjeduju. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava da će se pred smak svijeta pojaviti mnoštvo učača Kur'ana, a sve manje će biti oni koji ono što uče pravilno razumijevaju i istinski sprovode u svojoj životnoj praksi. Čak će neuki tumačiti Allahove ajete i ljude odvoditi od pravoga puta. Poznato je da u prvim generacijama muslimani nisu učili dalje kuranske ajete dok prethodne naučene nisu sproveli u svojoj svakodnevnici. Upravo ta svijest učenja Kur'ana radi sprovođenja i prakticiranja, otkrila im je u Kur'anu nove i dotad nepoznate predjele užitka i nove horizonte znanja, koja im se posigurno ne bi otkrila da su Kur'anu pristupili sa sviješću, da ga samo istraže, prostudiraju i ostvare uvid u njegov sadržaj. Kur'an svoje blago dariva samo onome komu pristupi na ovaj pravilan način, sa duhom učenja i spoznavanja koja porađaju djelovanja i konkretna prakticiranja. Kur'an nije objavljen da samo bude knjiga milozvučnog učenja, intelektualnog naslađivanja, knjiga književnosti i umjetnosti, pripovijedanja historije, mada se sve to nalazi u njemu, već je objavljen da bude program i stil života. Ljudi će tražiti od neuki i poluučeni fetve, kao što je to danas uobičajeno. Pored nedoučeni koji ljudima serviraju poluistine u islamu i njegovim propisima, tu je popularni šejh Google i Facebook Efendija, koji često podastiru sumnjive odgovore onima koji od njega znanje traže. Abdullah ibn al-Mubarek je upitan ko su ljudi od kojih će se tražiti znanje, a oni ga neće posjedovati, pa je odgovorio, to su oni koji će govoriti samo na temelju svog mišljenja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio da će među njegovim sljedbenicima biti oni koji će učiti Kur'an, ali ga neće razumijevati i izaći će iz vjere, a toga neće biti ni svjesni. Među mojim sljedbenicima bit će uistinu ljudi koji će se brijati, učit će Kur'an, a to njihovo učenje neće prelaziti dalje od njihovog grla. Napuštat će vjeru brzo poput strijele, kada se iz luka odapne, to su najgora stvorenja. Hadis bilježe Muslim i Ahmed, znači da je vjerodostojan. Neki komentatori ovog hadisa zaključuju da se radi onima koji izbrijavaju glave, a mnogi u ovoj skupini prepoznaju Haridžije i tekfirovce koji se doimaju dobrim vjernicima, ali koji svojom suštinom napuštaju istinsku vjeru. Njihovo učenje će se zadržati jedino kod grla, to jest izgovora. Neće dakle doprijeti do srca, a time i do prakticiranja njegovih ajeta. Očito je da se ovdje radi o formalnom pristupu Kur'anu kada će njihovo učenje dopirati samo do grla. Radi se isključivo u uljepšavanju glasova dok ajeti koje budu učili neće biti primjenjivani u životnoj praksi. Sličan slučaj je i kada se Kur'an bude učio isključivo mrtvima, tako da živi gotovo da nisu osjećali potrebu da ga uče sebi i generacijama koje dolaze, već onima koji su davno pod zemljom.